Šestdeset i sedam. Sekstišu. Posvojne zamjenice dva. Posesiver tu. Naočale. Brillene. On je zaboravio svoje naočale. Han har glemt brillene sine. Ma gdje Hvor har han brillene sine da? Sat. Klokka. Njegov satje Klokka hans er ødelagt. Sat visi na zidu. Klokka henger på veggen. putovnica Passe Izgubio je svoju putovnicu Han har mistet sitt Gdje je onda njegova putovnica Var har han sitt Oni njihovo Di deres Djeca ne mogu naći svoje roditelje. Barna kan ikke finne foreldrene sine. Ali evo, njihovi roditelji dolaze. Men der er jo deres. Vi, vaše. Di, du, deres, din. Kako je prošlo vaše putovanje, gospodine Miller? Hvordan var turen din? Gdje je vaša žena, gospodine Miller? Vur adin er din kone? Di, vaš. Di, du, deres, din. Kako je prošlo vaše putovanje, Hvordan var turen? Gdjeje værs murz, gospodja Schmidt? Hvor er din mann?